osobno u raspravi, evo neki dan u Saboru i ono što sam i ja osobno i u ime stranke i kluba poručili i ministru Berošu i kasnije u komunikaciji s njime, da današnje evo, stožer, hrvatski stožer civilne zaštite, jednostavno građani više ne slušaju i ne čuju njihove poruke. O tome govori i razina procijepljenosti u Hrvatskoj koja je negdje ispod 40%, što je zapravo katastrofalno je i po našu sezonu, katastrofalno i po turiste koji će doći, neće se osjećati sigurno u našem okruženju, a zapravo govori o tome da su svi oni pokušaji stožera, svi pokušaji vlade zapravo propali. Njihova je odgovornost da tu procijepljenost dovedu na razinu koja će osigurati to da se svi naši gosti i naši stanovnici zapravo osjećaju tu sigurno. Trebaju promijeniti komunikaciju, trebaju promijeniti smjer, trebaju promijeniti osobe koje o tome govore. Više nitko ne vjeruje ono što govore članovi stožera. Kad vidite ministra, kad vidite čelnike iz stožera na televiziji, jednostavno građani na jedno uđe, na drugo izađe, uho, zbog toga što su se kompromitirali nizom političkih odluka u proteklom periodu. Dakle, onih odluka, ne znam, na misu se može, ali se ne može na neka druga događanja, na neke, vidjeli ste i sahrane se može, ne može se na druga događanja, dakle niz političkih kontradiktornih i nelogičnih odluka dovelo je zapravo cijelu naciju u situaciju da ne vjeruje odlukama i porukama ovog stožera. Tako kad oni kažu cijepite se, jednostavno im više nitko ne vjeruje. Dakle, moraju drastično i promijeniti način komunikacije i promijeniti zapravo cijeli pristup ovom problemu.